Dobar vam dan. Vrijeme je za Vijesti Puls običnog radija. Dragi slušatelji, dobar vam dan. Matica Hrvatska Mostar i Galerija Alumini organiziraju izložbu radova Vlaha Bukovca iz Riznice umjetničke galerije Dubrovnik, kojom se otvara ovogodišnje Mostarsko proljeće. A tim povodom danas ćemo razgovarati s gospodinom Darkom Jukom, direktorom odjela korporativnih komunikacija i marketinga Galerije Alumini. Pa gospodine Juka, prije svega dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan, lijep vam pozdrav i evo svim slušateljima običnog radija također. Pa evo, spomenuli smo mi u najavi ovu izložbu Vlahe Bukovca, pa što nam možete reći o njoj? A što kazati o Vlahe Bukovcu, evo, kao što smo objavili u ovoj samoj najavi na kojoj su mediji tako lijepo reagirali, očekivano naravno, javnost je ushićena i svi pitaju kada je to i žele doći i sudjelovati u samom događaju. Dakle, kad kažete Vlahu Bukovac, sve dalje prestaje i sve ostalo postaje suvišno jer on ima i prezime hrvatskog slikarstva, osim što je u samom vrhu, dakle, po najbolji hrvatski slikar inače, on je dokazano, dakle, najbolji hrvatski portretist i što je zanimljivo za ovu izložbu koju postavljamo, a ne sjećam se da je u Mostaru nekad prije, možda jest, ali nemam taj podatak, bila samostalna, dakle, izložba njegovih radova, ovdje smo se odlučili za portrete i to one najintimnije portrete slikareve obitelji. Riječ je o 13 slika kojima je on portretirao svoju suprugu, svoje tri kćerke i sina i još dva dijela, dakle, koja su uradile njegove dvije kćerke, također slikarice, njihove autoportrete. Dakle, jedan izniman fundus gdje se osjeti ta jedna posebna intima i kako je ocijenila povjesničarka umjetnosti doktorica znanosti Rozana Vojvoda, koja je inače viša kustosica umjetničke galerije iz Dubrovnika i autorica ove izložbe, tu se zapravo osjeti ta slikareva. Moram kazati, zapravo, kad je radio portrete, inače on je to radio brzo i bez greške, tu je si dao i vremena i prostora i oduška i osjeti se ta jedna posebna privrženost modelu, da to tako kažem, jer to je ono najpročišćenije što je izašlo iz njihova obiteljskog doma. Tako da će ova izložba sigurno, ne dvojimo u to, ući u gradske anale kad govorimo o likovnoj umjetnosti i mogu kazati da evo, premda smo tek u nekom zakoračaju 2019. godine, ovo bi mogao biti krunski događaj na području likovnosti u ovoj godini. A osim ove izložbe, što će se još naći na programu ovogodišnjeg Mostarskog proljeća? Evo, Mostarsko proljeće kao takovo nisam baš pozvan do kraja komentirati ono što su, dakle, kazali iz Matice s kojima usko surađujemo na ovom programu otvorenja, jer kao što ste i kazali u najavi, otvorenje izložbe Vlaha Bukovca koju radimo zajedno, dakle, Matica Hrvatska Mostar, Galerija Alumini i Umjetnička galerija Dubrovnik, zapravo je otvorenje Mostarskog proljeća 21. dana Matice Hrvatske Mostar. Kazali su da nas očekuje kroz naredna dva i nešto mjeseca preko 30 vrhunskih programa s polja likovnosti, glazbene umjetnosti, dramske umjetnosti, dakle, brojnih kazališnih kuća kako iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, tako i iz drugih susjednih zemalja. Tako da na tragu svih ovih prethodnih godina i puni dva desetljeća koliko nas Matica daruje ovim neviđenim spektaklom koji se zove Mostarsko proljeće, Dani Matice Hrvatske, ne dvojim kako ćemo i ove godine imati itekako puno prostora za uživanje i za doživljenje nečega vrhunskog i lijepog. Samo otvorenje, dakle, uvijek je to jedna posebna svečanost, bit će popraćeno pred početak, dakle, otvorenja defileom mostarskih mažuretkinja i hrvatske glazbe Mostar, i to na potezu od Hrvatskog doma Herceg Stjepana Kosače, dakle, od Trga hrvatskih velikana sve do same galerije. Prijenos na državnoj televiziji BHT1 počinje 15 minuta do 6, a točno u 6 počinje program u samoj galeriji. Dakle, tamo radimo jedan improvizirani studio za emisiju koju će kolega Dževdet Tuzlić raditi. Program je jako bogat, puno ljudi koji će sudjelovati, dolazi izaslanstvo središnjice Matice Hrvatske iz Zagreba na čelu s predsjednikom Stipom Boticom, koji će također govoriti u toj pratećoj emisiji. Matica Hrvatska će uručiti prigodne kristalne matice za zaslužne za prošlogodišnje uspješno organiziranje dana Matice Hrvatske. Izložbu ovu Vlaha Bukovca i same dane 21. otvorit će predsjednik Dragan Čović kao visoki pokrovitelj. Dakle, jedan sigurno vrhunski događaj, a želim to i uvijek staviti u prvi plan, dakle, besplatan, gratis, na dar gradu, na dar svim našim gostima, slobodan ulazak, svatko ko to može i ko želi, dobrodošao je biti s nama u utorak u 18 sati u Galeriji Alumini. Evo, gospodine Juka, hvala vama puno na izdvojenom vremenu i što ste nas malo upoznali s ovim programom ovogodišnjeg Mostarskog proljeća. Hvala vam lijepo na pozivu i na prostoru koji nam odvajate.
Danas smo razgovarali s gospodinom Darkom Jukom, direktorom odjela korporativnih komunikacija i marketinga Galerije Alumini, a tema našeg razgovora bila je otvaranje izložbe radova Vlaha Bukovca iz riznice umjetničke galerije Dubrovnik, kojom se otvara ovogodišnje Mostarsko proljeće u suradnji Matice Hrvatske Mostar i Galerije Alumini. Očekuje nas u nastavku kratak reklamni blok, a potom se vraćamo najboljoj domaćoj glazbi.